predložio izvrsno i kolegu glavnog tajnika, našeg Kiša, dakle, kao pravi zastupnik, robotskim zastupnicima, mogu reći ovo, pošto onda sticajem okolnosti nismo, nazvam, stigli sad za presicu, pa mnogi možda i ne znaju, prošlo prije to predsjednik lijepo je rekao, ali još ćemo jedno rekapitulirati. Dakle, dvije stvari su sad vrlo bitne uspjele napraviti. Prvo, iskazana je eksplicitna, dakle, vrlo jasna volja politička, a to je vrlo bitno, gospodina Bačića, potpredsjednika vlade i ministra državne imovine, da se nađe model isplate, da se to isplati. Drugo, rečeno je da postoje financijske mogućnosti, da isplatu, riječ je da podsjetimo o 1.290.000 zaostalih plaća od otpremnina. Jer prije 9-10 godina gotovo je dobijeno je, jedan dio je dobijen, jedan manji dio potraživanja. Ovo je ovaj preostali dio potraživanja od ukupno 9,7 miliona. Dakle, volja je pokazana, vrlo jasna izišta, sastanak je bio jako dobar u pozitivnom ozračju i rečeno je da mogućnosti postoje, da to nije problem, ali ostaje samo model, pravni model, da bude sve u duhu hrvatskog zakona. Jasno je da i mi to podržavamo, dio sve Europske unije. I da se nadoveže na predsjednika, mi imamo određene modele koje sad u osnovnim crtama možemo samo iznijeti, a to je, dakle, vjerujemo da i vlada Republike Hrvatske, na čelu sa premijerom Plenkovićem i gospodinom Bačićem, koji je operativno bio na sastanku sa suradnicima, ima određene modele. Jedan neosporni model koji je uvijek u igri, da tako kažem, to je isplata temeljem socijalnog osnova. To je nešto što akceptira i naša vlada i ministar i mi to ostaje. Ali pitanje je li to dovoljno. Mi želimo ipak u konačnici punu isplatu. Punu isplatu. To je jedino pravično i ispravno, iako vidit ćemo šta će se predložiti od strane ministarstva. Ovo što je rekao predsjednik, dakle, poseban zakon. Da, poseban zakon, jer ovo je, naglasim, prvi slučaj takve vrste u Hrvatskoj. Nije bilo ovakvih situacija. Bilo je sličnih, ovakvih nije bilo. Bivše su radnice, njih 326, ostale nenaplaćene zbog stečaja koji je vođen katastrofalno, u kojem se naplatio samo stečajni upravitelj. I eto, nakon niza snažnih sindikalnih akcija u Šibeniku, evo sad nedavno i u Zagrebu, sjeli smo za stol sa ministrom i njegovim suradnicima, volja je pokazana, mi to pozdravljamo, novaca ima, rečeno je, ostaje model. Mi predlažemo poseban zakon, ali uz jednu vrlo bitnu stvar koju bi istakao bar u osnovnim crtama. Naime, moramo imati u vidu da imovina Revije je vrlo vrijedna. Riječ je o potraživanju koje je imalo Ministarstvo financija prema Reviji od 65 miliona kuna i nekretnine su u vlasništvu Hrvatske države. Dakle, upravo Ministarstva državne imovine i prostornog uređenja, to je pogon u Bilicama, nekretnine, hale, zemljište, postrojenja. To je pogon koji je približno, aproksimativno procijenjen na 25 miliona kuna, nešto više od 3 miliona eura. Jedan od naših prijedloga je uz poseban lex specialis, što je predsjednik Mario Iveković naglasio, to bi bio poseban zakon za ovu situaciju, ali i za mnoge druge koje će uslijediti, za situaciju gdje su radnici nenaplaćeni, bio bi to izvrstan zakon na tragu evropskih direktiva, na tragu evropskih standarda, ali tu je već jedna bitna okolnost. Predlažemo i to da Republika Hrvatska, dakle, resorno ministarstvo državne imovine, ustupi pogon u Bilicama sa zemljišnim nekretninama, halama, postrojenjima vrijednih preko 3 miliona eura, ustupi županiji i lokalnoj zajednici, Šibenske županije, jer zašto se u cijelu priču i cijelu situaciju, u cijeli proces ne bi involvirala i lokalna zajednica, a morala bi, zato što su ovo građani Šibenika, Šibenske županije, ovo su